Iz Katekizma Katoličke crkve, broj 112. Za tumačenje Svetoga pisma u skladu s duhom koji ga je nadahnuo, Drugi Vatikanski koncil naznačuje 3 kriterija. Prvi je brižno paziti na sadržaj i jedinstvo cijeloga pisma. Koliko god bile različite knjige od kojih se sastoji, pismo je ipak jedno, poradi jedinstva Božjega nauma, kojemu je Isus Krist središte i srce. Srce otvoreno nakon njegove pashe. Da, koliko god bile različite knjige od kojih se sastoji Sveto pismo, ono je ipak jedno, jer je u njemu izražen jedinstven Božji naum, kojemu je Isus Krist središte i srce. Pod Kristovim srcem treba razumjeti Sveto pismo koje otkriva srce Kristovo. To je srce prije muke bilo zatvoreno, jer je pismo još bilo nejasno. Ali pismo je poslije muke otvoreno da oni koji ga sada poznaju razmotre i shvate kako treba protumačiti proroštva. Vjerujemo da smo kroz ovo korizmeno vrijeme odlučili započeti čitati Sveto pismo. Ako smo već i prije čitali, onda da čitamo s još više pažnje, još više vjere i otvorenosti. U koji god odlomak da uronimo, starog ili novog zavjeta, uvijek treba brižno paziti na sadržaj i jedinstvo cijeloga pisma, te otkrivati jedinstveni Božji naum ljubavi i spasenja. U svakom odlomku moramo pronalaziti i susretati srce i središte Božjega nauma, a to je živa Božja riječ, to je Isus Krist. Sveto pismo nam otkriva Kristovo srce. Srce koje je prije možda bilo nejasno i zatvoreno, barem s naše strane gledano, ali nakon Kristove muke postaje otvoreno i jasno. Korizma nas uvijek dovodi i pred to otajstvo Kristove muke, pred otajstvo Božje ljubavi do te mjere da daruje život za nas i spreman je na žrtvu na najbrutalniji način. To je ljubav koja nas i u svojoj riječi ljubi.